Veliki pozdrav svima, u današnjem videu pokazat ćemo kako možete poslati SUI coin ili bilo koji drugi SUI asset na SUI wallet sa Binance. Dakle, nakon što ste došli na Binance, u ovom primjeru ja ću pokazati ceo proces sa SUI coinom. Nakon što ste došli na Binance, a ukoliko nemate Binance nalog, možete iskoristiti link iz opisa ovoga videa kako bi napravili vaš Binance nalog i time automatski dobili 20% popusta na doživotan spot trading fee. Dakle, nakon što ste došli na vaš nalog, ići ćemo na opciju ovdje Deposit Crypto, nakon toga kliknuti na Withdraw Crypto i ovdje ćemo sada izabrati dakle, šta želimo da povučemo. Kao što sam rekao, ja ceo proces radim sa SUI-em, ovdje ću odabrati SUI i sada ćemo otići već u SUI wallet. Kao što možete vidjeti, ja sam SUI wallet dodao. Ukoliko nemate SUI wallet, u gornjem desnom uglu bit će vam link ka prošlom videu gdje objašnjavamo kako dodati SUI wallet kao ekstenziju u vaš browser. Dakle, nakon što sam došao na SUI wallet, ovdje dakle možemo raditi iz same ekstenzije ili preko web page-a. Dakle, potrebno je kopirati našu adresu. Adresu sam kopirao, uneću adresu, automatski auto-match SUI network i biram koliko SUI želim da prebacim na svoj wallet. Kliknut ću na max i kliknuti na withdraw. Nakon toga provjerit ćemo još jednom podatke, dakle adresu, provjeriti da li je adresa dobra. Nakon što smo se uvjerili, kliknut ćemo na continue. Nakon toga potrebno je uneti verifikacijni kod. I evo vidimo, dakle, nakon što smo uneli sam verifikacijni kod, Binance obaveštava da je awaiting approval naša transakcija. Ovdje, dakle, možemo vidjeti da je sama transakcija u procesu. Nakon toga pogledat ćemo na sam SUI wallet, odnosno pogledati da li nam je stigao naš asset. Sačekat ćemo minut, dva kako bi sve to provjerili. I evo vidimo već posle bukvalno jednog minuta vidimo da smo naše coine dobili. Dakle, SUI je došao u naš wallet kao što ovdje možemo vidjeti. Sada ćemo objasniti postupak kako da prebacite iz samog SUI walleta nazad dakle na Binance. U tom slučaju ići ću na Deposit Crypto na samom Binance-u i izabrati coin koji želim da depozitujem. Dakle, upisat ću SUI. Ovdje ću izabrati SUI, izabrati sam network, dakle SUI network. I ovdje ćemo dobiti samu adresu. Adresu kopiram, idem u SUI wallet, ovdje klikćem na send i ovdje dakle biramo SUI, ovdje vidimo koju količinu imamo, biram koliko želim, ja ću upisati max i ovdje biram adresu. Dakle, obacujem adresu, provjeravam još jednom da li je adresa ista, network je naravno SUI, to već znamo. Nakon što smo se uvjerili da je to ta adresa, klikćemo na review. Nakon toga još jednom pogledamo sve podatke i kliknut ćemo na Send Now. I to je to. Kao što vidimo, dakle, uspješno smo prebacili SUI nazad na naš Binance wallet. U roku otprilike 1 minuta SUI će biti na vašem Binance walletu. I to je to. Ovo je kompletan postupak kako da šaljete sa Binance na SUI wallet i obratno sa SUI walleta na Binance. Još jednom napominjem da ukoliko nemate Binance nalog, možete iskoristiti link iz opisa ovoga videa gdje ćete napraviti vaš Binance nalog sa 20% popusta na doživotni spot trading fee.